Vesna skoro svake subote posjećuje tržnicu. Uz voće i povrće nerijetko kupuje domaći sir i vrhnje. Vi ovdje često kupujete? Da, da. Što uzimate najčešće? Sir i kajmak. Uzimate uvijek od istog proizvođača? Pa imam dvije snaše, pa onda kad koja nestane idem kod druge. I dobra je ponuda? Izvrsna. Stalni prodavači ovih mliječnih proizvoda su obiteljska poljoprivredna gospodarstva iz Donje i Gornje Bebrine. Ovaj kraj prije bio poznat po govedarstvu, ali je situacija danas ipak drugačija. Nema nas baš puno, još malo nas ima. Je li prije bilo više? Prije bilo više, da. Taj bio kraj dosta poznat zapravo po držanju krava. I po siru i kajmaku. Kako je sad stanje tamo što, po tom pitanju? Pa sve izumire polako, mladi se iseljavaju, ovo je zadnji trzaj. Ima par kuća, krave i gotovo. Et, što dvije, tri iz Donje Bebrine i nas iz Gornje, par i gotovo, više nema. Mislim da je ovo što bi rekli zadnji vlak. To je vidljivo i na tržnici, gdje je prije prodavača bilo puno više. Evica nam ističe, nekad se teško moglo doći i do štanda. Je li ovdje bilo prije puno više možda proizvođača i prodavača? Da, bilo je ovdje sve puno. U četiri reda smo stojale, a sad nas nema. Koliko nas ima, 15-16. Evica kao i njezina sumještanka Terezija na svom štandu prodavaju raznovrsne mliječne proizvode. Sir i kajmak i kuhani sir, rezance, mlince, mlijeko, domaće, jaja. Odvojeno mlijeko preša se na separator i odvaja se kajmak i sir i to se skisava prirodnim putem, ništa bez konzervansa, bez ičega. Sir, kajmak, tvrde sireve, mlijeko, ima svega. Ima krava pa ima i svega. Kako ističu, kupci prepoznaju i cijene domaći proizvod. Cijene kupci, samo ljudi neki traže da povisimo cijenu, nekima nisu u mogućnosti i onda moramo kako se može. Nema više ni potrebe za tim radom. Kad je cijena 30 godina, 30 kuna, jedan sir i kajmak nije ni lipu porasla. No, osim sira i vrhnja na tržnici je i velika ponuda suhomesnatih proizvoda. Evo ima malo rebara, slanine, kobasice. Ima nešto stare šunke, kulnovi seka i eto tako. To su sve domaći proizvodi? Sve domaći, sve naše vlasti, to domaće. Vi to uzgajate kod kuće? Da. I ko sve radi u obitelji? Pa radim ja, muž, malo nešto, malo je bolestan, ali radi i sin i eto. Znači imate pomoć? Pa eto, nema nas puno, ali ima, imamo. Baš kao i kupaca, za situaciju na tržnici moglo bi se reći da je preslika stanja u hrvatskom mljekarstvu. Dok je vjernih kupaca i one će imati kome prodavati svoje proizvode. Ali kada više ne bude onih koji cijene domaće i kvalitetno, ovi prizori, koji su već sad rijetkost, mogli bi pasti u zaborav.